Što biste vi rekli, koliko Tomislav ima godina? Plavi bez aditiva vas, molim. 18, nemaš, ne smijem te prodati. Molim vas. Pa ne znaš ti pi***. Čovjek me vidi, vidi djeca. Čekaj, pa koliko ti uopće imaš godina? Ja ti imam 23 godine. Aha, 23, 23 godine. Da. Mladić zarobljen u tijelu djeteta. Meni jednostavno nije se taj prednji režen adenohipofiza razvio u pravilnom smislu, jel? I zato sam ostao sitniji nego ostali puno mlađi. Živit ću vječno. Ali od svog mogućeg prokletstva, on je napravio dar. Dok, kako već prije ne otvorim usta, onda je sve gotovo. Onda stvarno ono, kažu, ono, pa ti si mali genijalac, ono. Provjereno, večeras nakon serije Tuđi život na Novoj TV.